Nastavljamo naš jutarnji program i nastavljamo razgovor sa našim gostom od prošlog puta, gospodina Dragojlo Šuković Prativac. Dobro jutro i dobrodošli. Evo, čovjek koji je meni osvetlio razne mafijaške tajne, nešto što niko nije znao, ali sad nešto najnovije. Ovo je high-tech mafija. Moguće je da čovjek sedi u Beogradu u svom stanu, u nekom kafiću i da pritisne neko dugme i da eksplodira u Novom Sadu. Kako se to zove? Šta je to? Pa, može... To je sad primenjeno. Kroz jedan primer ću ti objasniti. Čekaj, to je prvi put primenjeno pre mesec dana u Novom Sadu? Da. A čovjek je pritisnuo dugme u Beogradu? Nije došlo na svu sreću do završetka akcije. Invalidski penzioner Bogdanović, policajac koji je bio na Kosovu i nagrađivan je, prošle godine su pokušali da ga ubiju pod autosom, podmetnuli eksploziv dovoljne jačine da ga raznese celog. Imao je sreću da je eksplozija koja je jednosmerna bila da mu odnese samo jednu nogu. Verovatno ti koji su bili plaćeni oko Bogdanovićevog ubistva, hteli su da dovrše posao. Pre jedno mesec i po dana su u njegov ulaz potpuno naivno ostavili jedno biciklo, staro biciklo. Na biciklu je bila torbica i mobilni telefon. Taj sistem se zove Alfredo kamera. Naivno to služi za kućnu upotrebu, za nadzor dece i svega. Kriminalci to sada koriste za nadzor buduće žrtve. Oni su snimali njegovo kretanje. S obzirom da je čovjek bez noge, teško se kreće. Kada ga detektuju njegove izlaze, njegove navike, onda dolazi eksploziv koji se istim putem može detonirati iz Beograda, odakle god hoćete. Policija kad dođe da radi uviđaj i blokira i pregleda kamere, to je davno bilo kad je postavljeno. A izvršioci takvog dela... Sedi u Beogradu. Daleko je. Ima muke sada i ne bi o tome da pričam kolege koje sada rade na tom novom sistemu likvidacije i obračunu među kriminalcima, imaju dosta posla. I verovatno, i nadam se da će doći do rezultata u ovom slučaju. Pa evo, vidjeli smo, kriminalci iz grupe Velje Nevolje su imali kriptovane telefone, oni su imali čitave društvene, to je jedna aplikacija, društvena mreža, vidimo da je to koštalo, pretplata je bila 2000 evra, da su se oni zabavljali, sekli glave, slali jednim drugima, oni su smatrali da su oni elita, da su oni iznad ovih društvenih mreža. Da li bi uporedio ovu novu mafijašku grupu i zemunski klan koji je bio vezan i za Beograd i za Novi Sad? Prvo, pre svega bih rekao, svi štite podatke. Kriptovanje i zaštita podataka, pa kao i u slučaju u ratu između Engleske i Nemačke, oni su im, Englezi, razvalili Enigmu. Ništa nije novo da se i kriptovani telefoni otključaju i da se dođe do ovako užasnih slika. I potpuno je legitimno da svako može da kupi kriptovan telefon. I on košta. Ja bih postavio jedno pitanje. Kako pojedini rukovodioci iz policije, za neke znam u Novom Sadu, imaju kriptovan telefon? Šta će načelnik u kriptovan telefon? Da razgovara sa Bogom, sa ženom ili sa nekim trećim? Možda s mafijom? E sad, možda mu je mafija i kupila taj telefon? Sasvim moguće. Da bi bili na stalnoj vezi. Odakle 2000 evra od policijske plate da ti kupiš mobilni telefon koji košta 2000 evra. A je to službeni ili privatni? Pa sad, pošto je telefon privatno vlasništvo, policija ima svoj sistem veza i komunikacije. A nema vezu s kriminalcima. A njemu treba veza s kriminalcima. E sad u stranim službama, kada služba unutrašnje kontrole, policajac kaže koji ima kriptovan telefon, I u situaciji kad hoće da ga proverava, mora da donese kriptovan telefon i da ga otključa pred kolegama iz službe unutrašnjih kontrola. Kod nas, ja ne verujem da je bila do sad ta praksa, ali se nadam da će biti u buduće... Evo vidimo da smo morali iz neke prijateljske zemlje da dobijemo ključ za otključavanje ovih Sky telefona. Mi nismo imali, ali neki policajci su imali taj ključ, ali neće da kažu. Su morali strane službe da nam pomoći. Marić, ti verovatno znaš najvećeg provalnika našeg u Evropi, Bradač. Stevo Bradač, družio sam s njim. Ja sam imao prilike da s jednom, zbog jedne pljačke u Čalarevu, obio je kasu za 250.000 maraka u ono vreme, to je čalarevske pivare. Posle on to tvrdio da je i namešteno, da se dogovorio sa direktorom. Ali u razgovoru s njime, pošto je on bio stručnjak, rekao mi je, Šuković, sve što čovek zaključa, drugi čovek otključa. Pa tako i oko kriptovanih telefona i oko bilo kojih telefona, da li oni razgovaraju na mrežama tam, Viber ili bilo gde. Sve će se to otključati, sve će se to znati. Uvezanost mafije, policije i rukovodeće kadra u politici je strašno. Kada je rađen Zemunski klan, otišao je, ja mislim, koliko se sećam, Pažin i tako tu par sitnih policajaca. Tu se stalo. Idejni tvorci i političari i nije se išlo prema vrhu. Završen je Zemunski klan i stalo se. Ja mislim da sada Vulin i svi operativci koji rade će izvući pouku iz toga da se mora ići do kraja. I vidim raspoloženje i u državi i to je dobro, da se raščisti. A iz tog vremena šta pamtiš? Dođe legija, razoružava policijsku stanicu, Lapatinu, po Novom Sadu šta se dešavalo. Tebe Đura Mutavi smenjuje, otpuštate s posla. Đura Mutavi je šef policije tada. Sa velikim uticajem u kadriranju SUP-a Novi Sad. Nego, hoću da ti ispričam lični primer i postoji tu i svedoci i sve. Ja sam bio u tom vremenu šef kriminala za opštine Kula, Vrba, Srvobran i Bečej. Imali smo dojavu u Srvobranu da je jedan pripadnik JSO-a silovao jednu devojku. Ja sam poslao mog operativca da ode da dovrši taj posao. I on je to korektno završio, međutim nije našao izvršioca jer je on otišao na ratište. Dogovorili smo se, on je napisao krivičnu prijavu, ja sam potpisao kao starešina propratni akt i krivična prijava je otišla prema tužilaštvu. Taj pripadnik JSO je saznao da je napisana krivična prijava protiv njega. Došli su oni i njegove kolege. Ja kažem, postoji u JSO-u mnogo članova koji su se dokazali, koji su čisti. Ja govorim o jednom delu, ali koja je moć iza njih stoji. Upali su u SUP Crvobran, razoružali su dežurne policajce, mog dežurnog inspektora. Prebili su ih, imali su teške telesne povrede u vidu preloma jagodičnih kosti nosa. Znači, dobili su takve batine, pokupili im oružje. Oni su im objasnili da oni nemaju nadležnosti da je krivična prijava u Vrbasu. Posedali su u hamere. Došli su ispred SUP-a Vrbas. Poiskakali i ono kao na ratištu, kao na treningu. Sa heklerima zalegli su ispred SUP-a Vrbas. Mi smo imali, ima ograda, jedna betonska. Kolege uniformisane sa automatskim puškama izašle ispred SUP-a, iza te ograde. Oni zalegli ispred SUP-a i počinju pregovori. Traže krivičnu prijavu. Dojavili smo mi prema Beogradu. U to vreme je Badža bio alfa i omega kod nas. U jednom momentu se oni povukli. Frank ih je nazvao, oni su otišli. Ima još jedan drugi slučaj koji sam ja radio kad sam prešao u Novi Sad. Bilo je jedno grozno ubistvo u Baču. To je mirno jedno mesto. Ubijen je jedan fotograf i njegova supruga. Zaklani su u jednoj prostoriji. Sad se ne sjećam, muž ili žena, oni su bili u braku Hrvat-Srpkinja. Vidi se da su i profesionalci zaklali. To je jedno veliko predsoblje koje je okričeno u belom, da nisu poprskali zidove. Ostavili su jednu groznu poruku na zidu i mi smo radili na tom slučaju. U jednom momentu trebali smo da pozovemo na razgovor petoricu pripadnika ISO. Oni su u to vreme bili u Titovoj vili na Pajzvršu, a bili su u Bačkoj Palanci i prisutni su bili na tom terenu. Obezbeđen je informativni razgovor s tom petoricom. Došao je njihov komandant i njih četvorica u prostorije policijske uprave Novi Sad. Nas pet smo razgovarali sa njih pet, odvojeno u kancelarijama. To je informativni razgovor. Zadesilo se vreme ručka. Iz kuhinje su oni dobili mešano meso. Mi, inspektori, nismo dobili ni sendvič. Koji je odnos informativnog razgovora nas bio sa njima? Jasno je bilo da tu nema nikakvog informativnog razgovora ni bilo čega. Ali je završetak vrlo nezgodan. Taj komandant s kim sam ja razgovarao, sutradan je nazvao načelnika SUP-a i rekao je, ubiću ti Šukovića, a i one kolege što su sa mojim razgovarali neće dobro proći. Zamisli koji je to pritisak da ti nastaviš dalje na radu rasvetljavanja jednog takvog groznog zločina. Evo vidimo, ova zločinačka grupa je otpuštala policajce. Oni su se smejali kad ih je policija zaustavila. Oni su rekli, izgubit ćeš posao. Onda su sve prijave protiv njih šefovi odbacivali, a te ljude koji su zaustavljali u stvaranju tog Frankensteina, tog užasa, svi ti ljudi su izbačeni s posla. Ali koliko je naša mafija deo svetske mafije? Evo, ti si mi prvi ispričao sudbinu Tome Vujsića, jednog od retkih naših ljudi koji je bio na stalnoj telefonskoj vezi sa Escobarom. Njega smo čuli prvi put da je bio vlasnik znaka pitanja kafića u Crnoj Gori i da je ubijen pod misterioznim okolnostima, iako je u neposrednoj blizini sedeo i večerao Milo Đukanović. Ko je taj čovjek? To su neki nerazjašnjeni računi iz Amsterdama. On je u jednom času od protivničke grupe bio zarobljen, skinut go, pucali su na njega, preživeo je, onda se svetio. Samo jedan je živ od onih koji su ga proganjali. To je veliki sukob. Interesantno je tu oko Tome Vujsića. Čekaj, on bio direktno vezan sa Escobarom. Da. On je prvi proizvođač ekstazija, to je krenulo iz Amsterdama. On je rasturio pola Evrope. Imao je jaku vezu i prvi koji je uveo sintetičku drogu ekstazi na evropsko tržište. On je otkrio da od ostataka nafte u rafinerijama može da se pravi ekstazi. Od metilketona. I to kemičari znaju i proizvodi se. Od jednog bureta od 200 litara može biti 10 miliona ekstazija. Mi smo se sretali tada prvi put sa takvim oblicima. Samo da završim za Tomu Vujsića. On je nikad nije imao stalno mesto boravka, međutim, oženio se u kasnim godinama i kupio je za nekih 2,5 miliona evra znak pitanja u starom gradu u Budvi. Čak su ga i njegovi, šalili se na njegov račun da neće da zaradi pare od Coca-Cola prodajući. Ali je teo da smiri ženu. On u Jugoslaviji nije imao prekršaja. Ni na pešački prelaz nije prešao. On što se tiče Jugoslavije, Srbije, Crne Gore, ni prekršaj. a toliko je bio moćan čovek. Kada je ubijen, Interpol Nemačke je prosledio Crnoj Gori depešu da je iz Nemačke krenuo našeg porekla plaćeni ubica da će izvršiti ubistvo u Budvi. Te večer je Milo Đukanović sedeo na 50 metara u drugom restoranu sa svojom svitom, obezbeđenjem i sve. Ja to znam, od njegove braće te podatke. Oni su se bunili, ali to ubistvo nikad nije ni rasvetljeno. Ubica ga je ubio sa bedama sa nekih 15 metara razdaljine. Nema više od toga. Ja sam bio kasnije tamo. Pucao mu je iz snajpera malokalibarsko i dobio je metak u glavu jedan. Inače, malokalibarski metak nema probojnu moć, ali je iskidao sve u glavi. On je Anlave avionom prebačen u Beograd, međutim, ništa nije pomoglo. Sve tajne je odneo u grob, ubistvo nije rešeno i to su obračuni u mafiji. I tu se ćuti. Uloga Tome Vujisića je bila u tim početcima vrlo značajna. Ja ću ti ispričati nešto, Mariću. Mi smo 90. godine, to je pred rat, radili analizu narkomana u Vojvodini. Registriranih narkomana u celoj Vojvodini je bilo 750. Početak rata, svi finansiraju, kreće droga, prodaja oružja, svega. Tada, 90-ih, 750 registriranih narkomana. Sada Novi Sad vuče blizu 15.000. Koliki je to porast narkomana i konzumenata? Droga je ranije bila privilegija i mi smo bili iznenađeni tim naglim porastom distribucije, a i zavisnika od droge. Droga je ušla u osnovnu školu, u 7. razred, ušla je u sela. Ranije su sela bila pošteđena. Sada ne. Ti vrlo dobro znaš koliko dece propada. A jedan narkodiler, on kaže, ja moram da zaradim da bi podigao svoju decu. Ali treba da ubije 10 da bi njegovo dete imalo džip, da bi imalo stanove, da bi imalo sve. Mi nemamo stacionarno lečenje narkomana. Da narkoman koji treba da se leči, on ode na neuropsihijatriju, kaže ja sam u krizi, on dobije dupli recept, dobije metadon, da premosti do sledeće ture. Nama je bila gošća majka jednog narkomana koji se uspešno izlečio i koja u ovom trenutku vrši apel da se urazumimo i da shvatimo koliko su nam takve institucije neophodne. Stacionar, neko ko će voditi računa za života, ko će pomoći tim mladim ljudima, jer kao što ste rekli, govorimo o 7. razredu osnovne škole. Da se sredstva koja se nađu kod narkodilera upotrebe za izgradnju raznih instituta, bolnica za odvikavanje od droga. Jer su na toj tuđoj nesreći stvorena ta bolest. Novac je i stvoren. Ja ću vam reći jednu stvar. Prva detekcija mora biti u porodici. Osnov je u porodici. Svaki roditelj vodi računa o svom detetu. I trebalo bi da vodi. Prve detekcije poremećaja u ponašanju može da primeti kod svog deteta, da krije nešto. Prve pare, prva sredstva za kupovinu droge, on u kući to radi. Ukrade novac, ukrade nakit, proda. Roditelj tada mora da reaguje. Ako reaguje sa zakašnjenjem, onda je gotovo. A ko su narkodileri? Evo i u Novom Sadu i u Beogradu. Narkodileri su često najugledniji građani i Novog Sada i Beograda. Mi znamo da su svi gledali na Lajnovića kao na narodnog junaka, na Nenada Opačića, koji je ušao u istoriju zahvaljujući onom snimku na Ravnoj gori gde on drži nož u zubima. To je izašlo u Figaro magazinu. To je obeležilo sudbinu. On je ubijen u Novom Sadu, on je bio deo visokog društva. i porodično je vezan sa najuglednijim, najbogatijim ljudima. Bio je i teohranitelj vlasti poslije 5. oktobra. Ja sam lično poznavao Nešu Opačića. On je bio korektan. I kad ga pozoveš na razgovor, i bio je on i osuđivan kod nas. Zanimljivo je njegovo ubistvo. Ubijen je u blizini gde ja stanujem, na Novom naselju. Ubica je ubio njega i ubio je njegovu suprugu, koja nema veze sa kriminalom. Koja je rođena sestra Marijane Mateus? Ne, ona je poreklom iz Bačkog polja, njeno devojačko prezime je Gagović. Njeni roditelji su ugledni ljudi. Mislim da je otac bio direktor SDK u tom vremenu. Žena njegova je, i Neša Opačić je izdvojio taj deo porodice, njegov život je njegov život. Oni su ubijeni ispred ulaza. Policija je rasvetlila taj slučaj. Evo reću ti kako. Na licu mesta su nađeni DNK tragovi od ubice. Ubica je sklonjen u Češkoj. Tamo je dobio overdozu. Ti znaš šta je overdoza. On je u vrlo kratkom vremenu dobio overdozu i umro je. Uporedbom DNK sa lica mesta i njegovog DNK u međunarodnoj pravnoj pomoći nepobitno je utvrđeno da je on ubica Neše Opačića i njegove supruge. Dalje nema. Policija je dotle mogla da uradi. Ali vi ste znali da je nalogodavac u Španiji, da je to bio sukob još iz Sremske Mitrovice kad je bio u zatvoru. To je isto bio najveći mafijaški bos u Novom Sadu, Strah i trepet. On je naručilac. Pa, vidim, ja ne bi o tome da govorim, jer nema tu ni dokaza, ništa. I pogovaranje i ogovaranja, sad je uradio ovaj ili onaj. Iskustvo me je nateralo da, iako nešto znam, sačekam da vreme prođe i da donesem onda sud. Policija radi svoj posao. Kroz ova par slučajeva sam ti ispričao kako je teško ovim operativcima koji sada rade. Imaju i oni decu i porodicu. To je samo ljubav prema poslu i lična hrabrost. I nadam se da će ih Vulin zaštititi. Da, bila je ubistva u Novom Sadu. Sedi šef policije u restoranu, dolazi ubica, ubija nekog šefa policije tu, prisutan građan. Mariću, u posljednje 2 godine u Novom Sadu je počinjeno, mislim, tačno 6 ubistava. Nijedno nije rasvetljeno. Ubijen je i poznati privrednik Kamidžić u Kamenici. Pa tačno je to. Za drugim stolom je i sedeo i načelnik SUP-a kada je ubijen. I to je ubistvo nerešeno. Simptomatično je kada je dignut u vazduh džip invalidskog policajca Bogdanovića. To je deo naselja Detelinara. Tu su uske ulice, to je visoka gradnja. Ta strahovita eksplozija, popucali su prozori, uznemirila je građane. Kao što vi u Beogradu imate akciju u takvim slučajima, Vihor i Novi Sad ima krug 1 i to. Kada je pokušano da se likvidira Bogdanović, akcija krug nije ni podignuta. Ja kažem, svaka čast kolegama koji rade u krvnim deliktima sada, toj grupi radi poslušnosti dovedeni su mladi ljudi. U krvnim deliktima rade ljudi sa 10-15 godina iskustva. Ovi mladi momci, oni su časni i pošteni, ali u službi su 2-3 godine. Jer oni trebaju da slušaju starešine ili da se razvijaju i da rade svoj posao za koji su zaduženi. Mislim da u ovom momentu novi načelnik ima muke i treba će mu pomoći kolega iz Beograda i ono da radi na ovim ubistvima. Teško je raditi jedno ubistvo kada prođe vreme. Uviđaj daje dosta stvari, uviđaj je hitna istražna radnja koja se radi. A ako se na uviđaju napravi greška, kao što se napravila u slučaju one pevačice što je ubijena pre 3 godine, to je greška policije, loš urađen uviđaj. Više nikad ne mogu da se nađu podaci. Pa nije ni nađeno ni sredstvo za likvidaciju predmeta. Ubijena je tupim predmetom, čime tup ugao ili ne znam šta. Ali je to greška na uviđaju. I to se jasno vidi. Svaki policajac koji je imao iskustva, jasno je da nisu detektovani. Jer uviđaj ima svoj statični deo uviđaja i dinamični. Ako se ne otkrije na vreme... I onda kad krene loše, ni sud ne može, ni tužilac ne može... Hajde da svedemo zaključak ovog razgovora i otkrivanja ovih tajnih kriminalaca. Roditelji, gledajte i pazite vašu decu. Hvala najlepše. Nastavljamo dalje.